Jeste li spremni? Dobro, prvo pitanje kaže za 1000 kuna. Koliki nivo nemoralnosti zauzimaju odnosi prije braka, s obzirom da znamo da je bludnost treća po redu plus glavnih grijeha? Od glavnih grijeha, pretpostavljam. I ne radi, radi, radi. Teško je govoriti o nivoima moralnosti. Međutim, da postoji različiti stupanj odgovornosti, također i različita prosudba moralne odgovornosti, to da. Ajmo biti veoma plastični. Recimo, vjerujem da bi to svatko od vas znao odgovoriti. Ako već govorimo o tim nekakvim nivoima, što je veći grijeh? Ubiti nekoga ili voziti 20 iznad ograničene brzine? Što je veći grijeh? Ili s druge strane, ako ćemo u ovim kategorijama razmišljati, počeli smo tako, jesi li više ili manje nemoralan ako si o nekome proširio laž i trač, ili si danas sreo tu nekakvog prosjaka koji ti je tražio novaca, nisi imao novaca kod sebe i nisi mu mogao dati. Dakle, nisu najveći grijesi i nije čovjek najviše nemoralan, ne kažem da nije nemoralan, ali nije najviše nemoralan samo ako griješi na području spolnosti. Dragi mladi prijatelji, ima puno težih stvari i grijeha i nemoralniji su od nečega što mi na području spolnosti učinimo. Ali naravno, znači, i odnosno to ne znači da i grijesi, odnosno da ne možemo biti veoma, kad već govorimo o tim nekim razinama, tako je pitanje bilo, da ne možemo biti veoma nemoralni i na području spolnosti. Na sad jedno pitanje vezano za predavanje. Kaže, noćni izlasci, koliko je to nemoralno? Pa ako si izišao zabavit se, evo ovo ti je isto noćni izlazak. Mi ovdje, koliko ja sad procjenjujem, ništa za sada nemoralno nismo učinili. Međutim, ako nakon ovoga izlaska sjedneš u auto pa tamo 130 po bulevaru, ili nakon ovoga sjedneš u kafić pa se napiješ da te majka ne prepozna doma kakav si, ili ne daj Bože probaš drogu, ili nakon ovoga sjedneš na kavu pa počneš svašta pričati o prijatelju i prijateljici, naravno da je noćni izlazak nemoralan. Kaže pitanje, kako opravdati, pod navodnim znacima, katolički moral u raspravi. Često dobijem pitanje zašto neke stvari koje su zapisane u Bibliji su grijeh, a druge više nisu. Naprimjer, zašto je homoseksualnost grijeh, a drugi zakoni nisu. Sad, koji zakoni ne znam, ali dobro. Recimo,
ako ste pomno slušali i barem, ajde ne veoma pomno, ali malo pratili, trudili se razumjeti ono što sam rekao, da kako da jedino utemeljenje katoličkog morala, katoličke moralnosti, moralnog poimanja u našem smislu leži u Božjoj objavi. Dakle, zato što je to negdje objavljeno, a Sveto pismo sadrži Božju objavu, učiteljstvo ju tumači i također se ona nastavlja u tradiciji crkve. I prema tome, naravno da postoje određeni stavovi, određeni zakoni, određeni, ajmo reći konkretno, čini koji su nemoralni. Međutim, treba također priznati jednu drugu stvarnost. A ta druga stvarnost je da znanost koja se razvija da nam pomaže protumačiti također ili bolje pojasniti neke pojave koje se događaju oko nas. Zašto je danas u društvu, tako je pitanje bilo, jako teško u navodnicima braniti moral, katolički moral, odnosno stavove? Pa jednostavno zato što društvo i kultura u kojoj živimo određuje mimo Božje objave koja je za crkvu izvor i za moralni nauk katoličke crkve izvor, što društvo određuje načine i principe ponašanja na svoj način. I to je jednostavan odgovor. Ali, s druge strane, ono što sam također rekao u promišljanju, nešto što se smatra da drugi ne žive u današnjem svijetu ili nešto što netko drugi ocjenjuje kao staromodno, zastarjelo i više neaktualno, ne znači da to doista i za nas danas ne vrijedi. Mi smo navikli koliko toliko živjeti u jednom okruženju koje, evo, još kod nas zovemo kršćansko, bez obzira kako mi o tome razmišljali, što mi smatrali pod tim kršćanskim. Kaže, prije 10 dana objavljuju Hrvatskoj Državni zavod za statistiku objavljuje rezultate. Pa znate kako su bile ove nebuloze, da je popis izvršen ovako ili onako, da je se odjednom dogodilo da je manje katolika, barem po broju, drugo ćemo po životu, ali po broju. I onda je tamo jedan u konferenciji za tisak rekao, od sudionika kaže, pa znate, ne mora biti da ste, odnosno, ne znači biti katolik samo pripadati katoličkoj crkvi. Društvo u kojemu živimo i društvo u kojemu ćemo živjeti sve će teže prihvaćati ono što mi zovemo tipično kršćansko, odnosno tipično katoličko. I toga moramo biti svjesni. A što ćemo mi više i bolje biti bolji katolici i kršćani, to ćemo biti privlačniji drugima. Ja sam u to uvjeren. Hvala. Moralnost u predbračnom odnosu. Način. Način. Dakle, vjerujem da je to pitanje, da je to pitanje postavljeno, naravno da su sad to pitanja s kojima se vi susrećete u ovoj dobi. I to su legitimna pitanja. Međutim, i ono što sam rekao u
svom predavanju, tom razmišljanju, da mi u kršćanstvu uvijek polazimo od ljubavi. Najprije one ljubavi koju nam je Bog objavio, Isusu Kristu, a onda i one ljubavi na koju nas je On pozvao da ju mi pokazujemo i da ju živimo zapravo jedni prema drugima, jedni za druge. Ne bih htio sad tu otvarati temu, ta tema nije današnja tema. Evo vi koji razmišljate o tome i koji sastavljate programe i definirate teme, možete pozvati nekoga da sigurno i o toj temi progovori na jasan i otvoren način, kako bi vam se pomoglo da shvatite ne samo fenomenološki, to nam se događa i šta sada. Pa ne živimo ni mi svećenici u nekakvom svemiru, nego i na nekoj drugoj planeti, nego živimo na ovoj zemlji i znamo s čime se kao mladi ljudi susrećete. Ali također treba čovjeku otvoriti oči za ovu drugu dimenziju. Ta druga dimenzija se zove iskrena ljubav, ta druga dimenzija se zove poštenje, a ako hoćemo još prije svega toga, ta druga dimenzija se zove moj iskreni pristup i moj način promišljanja oko onoga na što me Bog poziva i daje mi to dostojanstvo koje sam ja kao muškarac ili ti kao žena pozvana živjeti. Jednostavno, evo, u tih nekoliko riječi. A vjerujem da bi bilo pitanje i mogli bismo o tome pa i tri dana. Ali ovo sam način razumio kao smisao, odnosno u smislu na koji način protumačiti to danas, odnosno utemeljiti i izvući neke argumente za, odnosno protiv, ako uopće ima argumenta za. Ali ne zaboravljamo, odnosno mi zaboravljamo jednu stvarnost, a koja nije možda baš toliko povezana i ne želim ju sad tu teološki tumačiti, obrazlagati, nego čisto na ovoj fenomenološkoj razini. Mi smo ljudi, psihološka bića i osjećajna bića. Ne znam tko je sposoban dijeliti toliko emocija i davati do kraja sebe uvijek i uvijek iznova u jednoj novoj vezi i avanturi koja završava samo jednim spolnim odnosom. Sad ide naslov pitanja, veza između ispovjedi i grijeha. Ako postoji rješenje, razrješenje grijeha nad nemoralnim postupcima, na koji način pristupiti moralnom rastu i padanju, pod navodnike, u grijeh iznova s naglaskom da smo svi grešnici, a da grijeh ne opravdavamo? Koji fakultet ova studira ili ovaj studira? Da mi je znati. Ukoliko je na teološko-katehetskom, odmah je prolaz. Pa ne bih rekao baš. Ovdje je nekoliko dimenzija. Ja ću pokušati, ukoliko sam dobro razumio pitanje. Pa neki crkveni oci kažu, ali to nije prokušana metoda za svakoga, da su najveću milost osjetili oni koji su najdublje pali. Ali svi mi znamo iz našeg iskustva da se dižemo i padamo. Vjerujem da nam ispovijed, ne zapravo da vjerujem, nego sam siguran, da nam ispovijed pomaže u našem rastu, duhovnom, samim time i u tom nekom moralnom rastu, odnosno, ajmo to bolje reći, u dobrom prosuđivanju. I zato, ako smo doista u ispovjedi iskreni, ako doista ispovjed doživljavamo kao susret s Božjim milosrđem, susret sa živim Bogom koji mi daje život i uvijek iznova novi život, vjerujem da
takav stav i takav pristup da mi može pomoći da rastem, da bolje prosuđujem i da budem bolji. Ako ispovjed doživljavam kao, nažalost, jedan dio naših vjernika, da se to evo za Uskrs i Božić obavi, pa sam ja to bio, ja sam to obavio, ja sam to riješio i gotovo, idemo sad dalje, sve po starom, pa do sljedeće ispovjedi, onda nismo baš dobro shvatili ispovjedi, sumnjam da će nam takav način pomoći u rastu. Na temelju vlastitog iskustva, moram reći, a vi mladi puno iskrenije i barem s većom spremnošću pristupate sakramentu ispovjedi. I ako tako nastavite i shvaćate i razumijevate, i vjerujem da vam je i ovaj večerašnji susret, bez obzira koliko možda nekada i taj govor bio malo u zraku, vjerujem da vam i ovaj večerašnji susret može pomoći da doista rastete u toj vlastitoj iskrenosti i otvorenosti prema Bogu. Ali ispovjed u svakom slučaju može pomoći i pomaže u našoj boljoj prosudbi i snalaženju je li nešto dobro ili zlo, odnosno je li moralno ili nije moralno, odnosno nemoralno. Prema moralu katoličke crkve, ima još par. Nismo vam valjda dosadili. Ne. Onda nastavljamo. Prema moralu katoličke crkve, je li dopustivo pričestiti osobu koja je u braku s pravoslavcem ili protestantom? O, sad bismo trebali ovdje o ženitbenom pravu, ali ću samo ukratko reći ovo. Ukoliko su oni doista, ukoliko su vjenčani u katoličkoj crkvi, naravno da da. Bez obzira za koga je osoba udana. Ali ako vi imate situacija da, i to su te takozvane zapreke ženitbene, da se radi ili o različitosti vjere ili o mješovitoj ženitbi, ali ukoliko su one sklopile, dakle, katolički brak, naravno da one pristupaju i da mogu pristupati svim sakramentima, pa s time i sakramentu ispovjedi i sakramentu pričesti. Ukratko. Kaže sljedeća situacija. Najbolji prijatelj mi je priznao da je homoseksualac. Ne želim ga izgubiti kao prijatelja, no teško mi je razgovarati s njim, pogotovo kad me pita za ljubavne savjete. Kako postupiti? Crkveni nauk i katekizam katoličke crkve je jasan i u ovoj situaciji. I crkva nikad ne osuđuje osobu, nego čin. I prema tome, kao što je onaj koji živi heteroseksualnu vezu pozvan živjeti odgovorno, tako je i ovaj koji osjeća homoseksualnu sklonost pozvan živjeti odgovorno tu svoju homoseksualnost. Svaki čin, naravno da je svaki čin, ponavljam, koji je izvan onoga Božjega projekta, Božji projekt je upisan na prvim stranicama Biblije, muško i žensko stvori ih i reče im plodite se i množite. To je ono što je mjerodavno za crkvu. Ali to da imamo u društvu i da imamo oko sebe ljude koji osjećaju i drugačiju privlačnost, odnosno privlačnost prema istom spolu, naravno da te ljude ne treba osuđivati niti otpisati, nego im treba pomoći da i oni žive to svoje stanje kao odgovorni kršćani. Imamo u povijesti ljude za koje se već zna sada koji su doista bili takvi, ali koji su naravno živjeli i odgovorno taj svoj način, odnosno to
što u tom trenutku osjećaju. I ovo konkretno, ja bih rekao da tog prijatelja ne treba osuditi. Ne treba ga odbaciti. Nego mu treba pomoći da on bude dobar kršćanin ako si i ti dobar kršćanin. Na koji način se motivirati kako bismo uvijek birali moralne činove umjesto onih nemoralnih? Pa rekao bih da osim što sve oko nas utječe na naše ponašanje, da je veoma važan i taj odgoj za moralnost. Ako ste živjeli u takvom okruženju ili živite ili sami birate takva okruženja gdje se baš ni ne raspravlja previše o tome, gdje se baš ni ne živi tako odgovorno, naravno da ćete i vi prihvatiti takav obrazac ponašanja. Međutim, ako se vi trudite da sebe odgajate, svoj način ponašanja, svoj način izbora, svoj način življenja, da budete doista odgovorni, zreli ljudi i da u tome onda u načinu ponašanja izbora birate ono dobro, a mi kažemo da je onda to moralno, onda vjerujem da ćete s vremenom, s načinom, s vježbanjem, pa recimo iskreno i s puno odricanja, moći doista biti zrele i odgovorne osobe i u ovom smislu naravno i moralne osobe.